Dobro što je? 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 Što se događa? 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 Korijeni lutkarstva u Mostaru sežu još od 1939. godine pri Sokolskoj župi. Osnivač, redatelj i glavni glumac bio je Đorđe Bovan. Gradsko pozorište Lutaka Mostar osniva se 1949. godine pod vodstvom Đorđa Bovana. On je ujedno i redatelj prve lutkarske predstave Snježana i 7 patuljaka. Izvedene 15.11.1952. godine. – 1960. godine kazalište mijenja ime u Pozorište Lutaka Mostar, a 1962. godine konce preuzima Antonije Karačić. Naše najbolje predstave nastaju od 1985. do 1992. godine. Predstava Zlatorog ušla je u enciklopediju svjetskog lutkarstva. U ratnim godinama igrali smo predstave po kampovima, vrtićima i školama. Svuda gdje su djeca bila. Grajko i Čupavko u režiji Luke Paljetka je prva ratna premijera. Izvedena na 44. ljetnim Dubrovačkim igrama. Njegov veliki prijatelj Čupavko. Čupavko ga zovu Stop zato što je Čupavko. Inače se Stop da bi tako znao Stop. Ovo je Stop naš obničinskoška afera. Neka se sam predstavi. Predstavljam se takaški Stop. Poštar zero Stop. Radnosti i radnosti. Od vremena poraća u potrazi smo za našim novim lutkarskim domom. Zahvalni smo svim suradnicima. Novi dom otvorili smo 12.3.2011. godine Svečanom premijerom predstave Vragov most. Lutkari će i dalje nastaviti Izvoditi lutkarsku magiju. A što se vas tiče, ako vam se naša predstava svidjela, Nagradite nas pljeskom. doviđenja!